Poštovani svi, ovako neću duljiti. Mene interesira što se tiče velike većine naših projekata koje smo radili. Tesla trg, ceste oko toga, atletske staze, stadiona, umjetne trave, sportske dvorane, dio sa, to će biti drugo pitanje. Smanjenja sredstva sportu i tako dalje. Počet ću sa atletskom. Zanima me koji su naši planovi, uključujući tu i stadion umjetne trave, koji su naši planovi sa ulaganjem daljnjim s tim, hoće li se to završavati ili neće. Smatram da smo mi grad koji bi trebalo se orijentirati prema tome sportskom turizmu i dokazano kroz zadnjih par godina da smo dosta prepoznata destinacija što se toga tiče. Mislim da već prepiske neke koje traju par dana oko stadiona, potpornih zidova i slično, da su vama svima poznate. Drugo pitanje što se tiče sportske dvorane. Naša sportska dvorana, ne mislim na ovu veliku kojoj smo pričali, bajke, borili smo se, hoće li biti, ne znam, bazeni i slično, radi se o našoj postojećoj. Znači, ona prokišnjava na, mislim, na te rupe već, ne znam da se mogu i brojati. Tu smo s ulaganjem štekamo, znači prokišnjava se na, mislim da, spojenim šarafima. Postoji opcija za rješavanje tog problema. Mene zanima vaša ideja, osim, znači, neki, čuo sam priču, spominju se solari, da ćemo mi to postavljati radi smanjanja nekih troškova i slično, s obzirom na konstrukciju same dvorane i krova, mislim da bi mi tu trebali ulagati još dodatno sa nekim pojačivačima da bi to moglo uopće nositi, a ova solucija, čak postoje trake koje idu ispod za brtvljenje na tim šarafima koje sprečavaju daljnje prokišnjavanje dole. Radi se osim tog krova, šteta se radi direktno dole na podlozi. Sama dvorana je područje gdje dolazi, odnosno prostor gdje dobitava ne znam koliko generacija, od najstarijih pa do najmlađih, stvarno veliko kupljalište i mladih i starijih, i mislim da je to bar ovo postojeće što imamo, ne zagovaram sad da, ne znam, gradimo neke objekte bazoslovno, nego bar da održavamo ovo što je postojeće. A znači dosta za rekreaciju svih nas, a i samo poticanje svih sportaša od nas. Projekata, mislim da sam vam naveo sve, a ovo groblje cesta, o tome mislim da neću puno dulje, znamo svi o čemu se radi. Zanima me samo koji su naši daljnji planovi. Znam da je financijska struktura grada, s obzirom na sve navedeno okolo, od ratova, inflacije, svega malo uzrmana, ali zanima me, evo, imamo li kakav plan neki, gledamo li dalje, kuda se orijentiramo i koji nam je sljedeći korak, evo, to me interesira. Hvala. Zahvaljujem vijećniku županu na pitanjima. Ima tu više projekata, pa sada ćemo, gradonačelnik, ja ćemo se malo nadopuniti oko nekih, s obzirom da oboje dijelimo informacije. Evo, mogu se na prvi projekt, a to je projekt atletske staze. Znači, atletska staza, faza broj 1 je već izrađena, to je zapravo bio najopsežniji, najskuplji dio i ja bih rekla najteži dio s obzirom na vrstu radova kakve su se tamo radile. Faza 2 atletska prijavljena je na javni poziv Ministarstva turizma i sporta koji je bio objavljen 13.3. Znači, prijava naša je uspješno zaprimljena, čekamo sada rezultate. U svakome slučaju, namjera naša je taj fazu 2 uspješno završiti i omogućiti, znači, korištenje te atletske staze svima, iako, evo, moram reći da se ta atletska staza i u ovakvom obliku koriste je naš atletski klub, koriste je naši sugrađani, koriste je mladi i dobar je i poligon za bicikle. Što se tiče pomoćnog stadiona, 19. listopada 2022. godine izvršena je primopredaja umjetnog travnjaka od strane Hrvatskog nogometnog saveza gradu Gospiću. Od tada su, znači, za izgradnju potpornog zida oko igrališta i zaštitne ograde i obloga objavljene su, znači, provedene su dva postupka jednostavne nabave. Na prvi provedeni natječaj nije zaprimljena niti jedna ponuda, na drugi ponovljeni natječaj zaprimljena je jedna ponuda koja nije udovoljavala propisanim uvjetima. U tijeku je, s obzirom na ovo sektor graditeljstva, s obzirom na povećanje cijena, napravili smo, znači, reviziju cijena i s obzirom, naravno, na uvođenje eura ove godine, morali smo mijenjati cijeli troškovnik.
U tijeku je priprema provedbe novoga trećeg postupka. Očekujemo, znači, do sezona gradnje da ćemo uspješno naći izvođača radova, pa da ćemo i tu priču uspješno završiti. Što se tiče sportske dvorane, ja ću evo za informaciju naravno svima, vi svi znate da je Ministarstvo turizma i sporta prošle godine objavilo jedan stvarno veliki natječaj, prvi takav u Republici Hrvatskoj, na koji se prijavio i grad Gospić sa dogradnjom sportske dvorane, novim sadržajima i novim sportovima. Prijava je također uspješno prijavljena, natječaj je zatvoren bio, znači, 1.3. Po najavama ministrice Brnjac, rezultati se očekuju u lipnju, do tada evo ništa nećemo znati. Dalje će gradonačelnik, evo mogu samo reći za sportsku dvoranu ovo postojeću, znači da je pripremljena projektna dokumentacija, ovo što je vijećnik župan govorio, znači za izmjenu krovišta postojeće, znači, sportske dvorane sa solarnim panelima, gdje idemo na znači na energetsku učinkovitost same zgrade i da budemo zapravo neovisni od električne energije. Vrijednost tih radova je 2 milijuna kuna, sad u eurima 2 milijuna kuna. Čekamo natječaj Fonda za zaštitu okoliša, znači najavili su da će to biti u ovome kvartalu. Čekamo njihov natječaj pa ćemo se prijaviti. Što se tiče stare športske dvorane, mi smo imali jedan problem, a to je statika, i naknadno smo napravili projekt za pojačanje statike koji je ušao u novi projekt i na sljedećem natječaju sigurno ćemo se prijaviti i ići ćemo sa solarnim panelima, jer u ovom trenutku nije moguće bez pojačanja stavljati solarne kolektore na postojeću konstrukciju, krovnu konstrukciju koja se nalazi u dvorani. Možda čak i je, ali inženjeri kažu da bi trebalo mijenjati i da se treba pojačati. To ćemo sigurno pojačati. U novom projektu stoji unutra i pojačavanje krovne konstrukcije. Što se tiče ceste oko groblja i sa grobljem, mi smo jesenas uspjeli nogostup napraviti od početka do kraja do kapelice, koji je u funkciji. Sad u ovom trenutku radimo snimanje radi odvoda oborinskih voda i negdje do 6. mjeseca ja mislim da ćemo lijevu stranu, kad se ide prema kapelici, parkirališta urediti i da će se cesta urediti do kapelice, možda čak i dalje. Završamo upravo projekt i snimamo visine radi odvodnje od oborinskih voda, pošto više nećemo imati normalnu drenažu kao što se nalazi bez asfaltiranom prostoru, nego je asfaltirano i moramo neko da tu vodu odvesti. A imamo na početku groblja kanalizaciju, zato moramo snimiti visine da bi mogli uredno i kvalitetno napraviti tu cestu. Negdje do 6. mjeseca, najkasnije do kraja 6. mjeseca, mislim da bi trebalo biti gotovo.